Ali ne može gospodine Marušić nitko zaraditi toliko da danas podigne kredit, a da je za 10 godina dužan više nego onaj dan kad je podigao kredit. Dakle, tu se radi o jednoj anomaliji kojoj treba naći odgovor. Ja te ljude razumijem, meni je tih ljudi žao. Ja imam samo sreću, nemam tu pamet, nego imam sreću da kredit za moj stan nije u švicarcima. Kad sam diza kredit, nudio mi se kredit u švicarcima jer je tad kamata bila bolja. Ali ja sam pitao činovnika, službenika u banci, je li se ta kamata može promijeniti, je li ta kamata jednog dana može doći na puta 3, 5, 8? On je rekao da. Po kretanju međunarodnih monetarnih tržišta ta kamata može rasti. Ja sam onda rekao hvala. Dakle. Ali mnogi ljudi su tada u tom trenutku prihvatili jer im se činilo da je to prihvatljivije. Ja njih ne okrivljujem za neznanje, niti ih optužujem za bilo šta, ali je činjenica da je taj pristup banaka i kamatama jedna lutrija. Da su ljudi bili dio jedne lutrije, a da toga nisu bili ni svjesni. Dobro, ali niste mi ponudili neko rješenje. Nema rješenja u ovom trenutku. Mora biti rješenja. Politika mora dati odgovor. Politika jedino može povećati gospodarsku aktivnost da ljudima budu bolje plaće, da se to može napraviti. Zadirate u autonomnost tržišnog gospodarstva ako limitirate bilo koga u sferi sticanja njegove dobiti. Tu se jedino s pravne strane može riješiti u buduće da mora se izbaciti valutna klauzula. Po meni bi to bilo najprihvatljivije. Dakle, valutna klauzula. Koga se Hrvatska boji i zašto nije monetarno suverena? Evo, zato jer banke su glavni uzrok zala ne u Hrvatskoj, nego danas u svijetu. Dobro, ali bile su i na Islandu, bile su i u Estoniji, bile su i u Irskoj, u nekim drugim zemljama. Neki su smogli hrabrosti, neki su smogli odlučnosti i rekli mi, naša vlada koja bude, prvo mora donijeti odluku da budući sav transfer novca unutar Hrvatske i kreditne linije sve skupa mora biti u kunama. Kad to bude u kunama, šta onda mene briga za švicarca? Onda mi ovisimo o našoj gospodarskoj aktivnosti. Mi do sad ovisimo o svjetskim mešetarima koji uopće ne sjede u Hrvatskoj, sjede negdje vani. Novce im se slijevaju na neke otoke egzotične i ubiru novce naše sirotinje. Ovo zvuči patetično i socijalistički, ali to je tako. Prema tome, vlada mora braniti Hrvatsku na svim poljima. Ne samo kroz branitelje, ne samo kroz zastavu, ne samo kroz grb, nego i kroz svoju monetarnu i fiskalnu politiku, kroz svoju valutu, kroz svoju policiju, kroz svoje zdravstvo, kroz svoje školstvo. Prema tome, javni sektor mora biti onaj koji će jednostavno biti hrvatski. On to trenutno nije. Da. Na početku smo negdje udarnog perioda turističke sezone. Kako gledate na ovaj turistički sektor, na turističku industriju? Može li Hrvatska živjeti, a ne samo preživljavati, zahvaljujući prihodima od turizma? I uopće kako gledate budućnost hrvatskog turističkog proizvoda? Pa, turistički sektor je jedina grana gospodarstva koja funkcionira, koja raste, koja stvara, koja investira i koja zapošljava. Dakle, mnogi, nažalost, ja ću biti kritičan sad prema Zagrebu, prema centralnoj vlasti, ne shvaćaju da turizam nije nešto usput. I kaže, mi ćemo turizmu dok ne pokrenemo proizvodnju, dok ne pokrenemo. Opet neshvaćanje tržišnog gospodarstva. Vi nećete nikakvu proizvodnju pokrenuti ako zato ne postoji interes kod poduzetnika. Prema tome, u turizmu interes postoji. Hrvatska je Bogom dana zemlja, da ne nabrajam sad sve šta kako, jel? Da se bavi turizmom. Turizam mora biti jedna vrlo važna gospodarska grana Hrvatske, ali mu treba priključiti i ostale stvari. I proizvodnju hrane i svega ostaloga. Nažalost, mi u turizmu prodajemo više hrane strane nego domaće, dok Slavonija, Lika, naša Zagora ne proizvodi hranu upravo zbog loše gospodarske i porezne politike. Ne stimulira se sadnja svega onoga što bi se na Jadranu trebalo prodati u ljetnoj sezoni. A ta ljetna sezona, kad ne bi bila ljetna, nego bi trajala bar 9 mjeseci, onda bi imali jedan kontinuitet proizvodnje hrane, mesa i svega ostaloga što bi se na Jadranu nudi, ali to se može pametnom poreznom politikom stimulirati, odnosno destimulirati one koji to, bez obzira što smo članovi Europske unije,
imamo pravo na određene trošarine, imamo pravo na određene smjernice koje su u interesu nacionalnog gospodarstva. Međutim, to treba odraditi neko ko zna i neko kome je uistinu do Hrvatske kao takve stalo. Dobro, pratite li ove analize što će biti, što bi bilo kad bi bilo, recimo da Grčka ne uspije postići dogovor s Europskom unijom o reprogramu svojih dugovanja? Pa vjerojatno neće. Ako izleti, odnosno izađe iz eurozone, ako uvede svoju, odnosno vrati svoju nacionalnu valutu, to bi bio, kažu analize, ogroman udar upravo na hrvatski turizam. Što u tom slučaju? Pa ne znam. Gdje smo tada? Da bi bio udar na hrvatski turizam, ja ću vam sad otvoreno reći, ja se ne bavim nekakvom makroekonomijom i ne znam čime, ali nismo mi skupi. I tu se sa ministrom Lorencinom slažem kad kaže mi nismo skupi koliko smo dobri. Dakle, ne možete reći jedan BMW ili Mercedes je skup, ajmo mu spustiti cijenu. On je dobar i on ima svog kupca. Što je to veća kvaliteta hrvatskog turističkog proizvoda u odnosu na grčki, u odnosu na španjolski, u odnosu na italijanski? Očito je kad mi funkcioniramo u ovakvim uvjetima, ako mi sa turizmom funkcioniramo dobro, sad zamislite da imate jednu vladu koja razumije se u gospodarstvo, kako bi taj turizam tek onda profunkcionirao. Ja vam kažem, pa dobro, ali do sad smo imali vlade i vlade, vlade i vlade i ministra turizma. Pa ja sam to otvoreno rekao, ja to ne krijem, ja to mogu se naljutiti ko god hoće, ali prošle vlade isto tako o gospodarstvu nisu baš puno marile. Država ne može biti najveći poslodavac, poslodavac moraju biti poduzetnici, država mora stvarati okvire. Mi imamo ogromne resurse u turizmu, za Boga, koje su ali u vlasništvu države. Ali zaista mislite da noćenje s doručkom, da noćenje s doručkom negdje, da se ne uvrijedi nitko, ali na području Makarske rivijere, košta i vrijedi više jedno noćenje s doručkom nego 5 dana ljetovanja sa plaćenom povratnom avionskom kartom u Grčkoj? Ako neko je to spreman platiti, onda vrijedi. Ako nije spreman platiti, onda će hotel biti prazan, pa će hotel morati spustiti cijenu. Zašto bi neko u hotelu spuštao cijenu ako je pun? Pa dižite cijene, ljudi moji, nemojte spuštati. Sa gradonačelnikom Splita se ne slažem. Dakle, opet on dolazi iz jednog miljeja. Moram ovo reći, samo malo. Dakle, kad je festival Ultra, on kaže Splićanima ne dižite cijenu, nemojmo biti. Ma dižite cijenu dok god možete napuniti sobu i zaradite, ljudi moji, i platite porez. Jer iz tog poreza ćete sagraditi školu na Pazdigradu, sagradit ćemo Bračku ulicu i uredit ćemo splitske plaže. Dakle, kako može reći ne dižite cijene? Ma dižite ih dok god možete puniti sobe. Kad vam se sobe ne budu puniti, znači da ste preskupi. Da, ali ultra traje tjedan dana. Prigoda beru jagode. U tjedan dana možete dignuti cijene. A onda, ja kad idem na sajam u Kelnu, Minhen, Berlin, otvoreno piše cijenik za vrijeme trajanja sajma, cijena je puta dva. To nije tajna, to se zna. I ja je platim jer moram. Dakle, ne dođe gradonačelnik Kelna i kaže znate, smanjite cijene da mi Njemci bi bili dobri domaćini. Ne, nego kaže dignite cijene i platite veći porez da bi razvijali njemačko društvo. Tako i mi. Dižite cijene hotela dok vidite da niste prazni. Kad vidite da ste prazni, znači da ste pretjerali. To se zove tržišno gospodarstvo. Točka. A turistička politika, da imamo 2 do 3 mjeseca turističke sezone. To je malo. I to je ono što uberemo. I to je ono što je malo, da se od 90 ili 100 dana ne može živjeti. Dakle, mi moramo imati 9 mjeseci turizma različitoga. To su različiti vidovi turizma. Ja to isto mogu govoriti svoga iskustva. Na Šipanu imam jedan objekt koji se bavi sa turizmom. Mi dole radimo 9 pa i 10 mjeseci. Dakle, svako godišnja doba ima svoju ciljanu klijentelu. Malo starije, malo mlađe, jako mlade, jako neozbiljne, jako bučne, jako mirne, tihe. Jednostavno se treba prilagoditi godišnjem dobu u kojem pružate usluge. Ali to treba napraviti jednu kvalitetnu strategiju i na tome onda zaraditi novce. Mi živimo od zarade novaca, od toga se puni proračun, tu se ljudi zapošljavaju. Sve treba biti utemeljeno na realnom sektoru i tržišnom gospodarstvu. Dobro, i za kraj zaokružimo naš razgovor sa pitanjem i odgovorom iz splitske perspektive. U pripremi su objektivne i odnosno ozbiljne promjene generalnog urbanističkog plana.
više nego ikada, čini mi se, ide se na ruku poduzetničkim inicijativama i projektima. Hoće li to biti jedan od pokretača gospodarske aktivnosti ne znam u gradu Splitu? Zašto kažete ovo ide se na ruku poduzetnicima. Dakle, grad, pa evo, zato što imam informacije da će i HDZ biti za izglasavanje izmjena GUP-a, što znači da... Znači... A dobro, ko bi trebao biti protiv? Zašto bi neko bio protiv? Uvijek je neko protiv. Pa zato jer taj onda ne zna šta radi. I to nije u redu. Možda zna. Ne zna. Jer ako grad upravlja prostorom, vi možete biti vlasnik zemljišta, vlasnik čega god, ali grad upravlja namjenom prostora. I grad se mora financirati. Ljudi, građani, mi ovdje u Splitu očekujemo da imamo škole, ceste, vrtiće, rasvjetu. To neko mora platiti. To se puni iz proračuna. I dokumenti moraju biti takvi, dakle, da budu proaktivni. Dokumenti moraju biti takvi. Ako je došlo preko 500 zahtjev za promjena GUP-a, znači da je GUP podkapacitiran. To nije hir jednog ili dva građana Splita, poduzetnika, sad bi oni nešto. Nego niko u Splitu ne može graditi po postojećem GUP-u. 2005. godine donesen je pred novu godinu, slomljen preko koljena na brzinu da se zadovolji predizborno obećanje. Nije dobar. Ova vlada, nakon dvije godine našeg inzistiranja kao oporbe, splitska vlada, ga je odlučila pustiti u proceduru. Uspjeli smo izvršiti takav pritisak na njih da su oni pustili proceduru, da GUP ide u proceduru. Poduzetničkih projekata od tih 500 koliko je nama na klupama bilo, je svega 13. Dakle, 13 je poduzetničkih projekata koji će dobro napuniti proračun i dobro pomoći izgradnji škole. Pazdigrad, da istočni Kotarevi dobiju kanalizaciju, da im se uredi infrastruktura. To se iz tih novaca radi. Vi nemate iz čega to raditi. Vi morate dozvoliti gospodarsku aktivnost, znači, na području grada. Ruke HDZ-ovih vijećnika u gradskom vijeću Splita će biti za. Za sve ono što nije protuzakonito, za sve ono što je utemeljeno na onome što su službe profiltrirale i rekli da, zakonski se to može, mi ćemo biti za razvoj grada Splita. Mi nismo ni za SDP, ni za koaliciju ovu onu. Mi moramo biti konstruktivna oporba i moramo biti za razvoj Splita. Jer mi ne možemo dozvoliti da zbog politikanstva i sitnog političkog mešetarenja kanalizacija na Sirobuji ne bude gotova i da se škola na Pazdigradu nema od čega sagraditi. Prema tome, svak ko želi dobro svome gradu, s čije strane inicijativa dođe da dođe, ako je dobra za grad, onda ju je dužan podržati. Inače je sitni politikant i tome u politici nije mjesto. Zato Hrvatska, između ostalog, isto stagnira jako puno, jer ljudi gledaju ko je to predložio, a ne gledaju prijedlog kao takav. Da. Očito su potrebne i Hrvatskoj neke generalne promjene i reforme. Točno, ne samo GUP-a. Toliko u ovoj emisiji. Hvala na razgovoru. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, bila te još jedna emisija. Gost je bio gospodin Hrvoje Marušić. Hvala na pažnji. Ostanite dalje na 5. kanalu.